Dnevna nebeska mana, 26. ožujka. Nismo od noći, niti od tame. Stoga ne spavajmo kao ostali. Prva Solunjanima, 5. poglavlje, 5. i 6. redak. Komentar. Kršćanina se kao Gospodinovog učenika, učenika u Kristovoj školi, čini prikladnim za mjesto u milenijskom kraljevstvu. Za udio u njegovoj slavi, časti i besmrtnosti. Stoga vidimo potrebu za redovitim pobudama iz Biblije da Gospodinov narod treba biti budan. Ne od onih koji drijemaju, ne od onih koji miruju, ne od onih koji su preopterećeni sa životnim brigama, nego da su gorljivi u duhu, služeći Gospodinu. Njihova služba Gospodinu primarno se sastoji od toga da dovedu sebe u sklad sa Gospodnjom voljom i u što veću sličnost sa božanskim primjerom što je više moguće. I kao drugo, da riječima i primjerom pomognu drugima od pozvanih na isti uski put. Ponovno čitamo tekst. Nismo od noći niti od tame, stoga ne spavajmo kao ostali. Prva Solunjanima, 5. poglavlje, 5. i 6. redak.